ovom trenutku mogu reći... Sabotaža, u stvari, točnije. Ono što vam ja u ovom trenutku mogu reći, to je da je policija postupila vrlo promptno, da je osobe koje se osnovano dovode u sumnju uhitila već na samom stadionu. Mislim da je danas sud u Rijeci presudio u jednom slučaju sa kaznom zatvora, u drugom slučaju novčanom kaznom, što je prije svega posljedica vrlo promptne i učinkovite akcije kojom su ti pojedinci dovedeni pred sud. Znam da je da se radi na prijavi koja je, pretpostavljam, možda i već podnesena za još jednog počinitelja, a i ono što ću vam reći, to je da to kriminalističko istraživanje traje i dalje, dakle izvidi traju i dalje kako bi se rasvijetlile sve okolnosti vezane za taj slučaj i dalje od toga vam ne mogu i ne znam što bi... 20 dana je presuda, ako se ne varam, koji je jedan sudio, drugom je sudio na kaznu 1900 eura, treći još i dalje postupak traje. Isto primjerene kazne po vama obzirom na posljednice koje bi eventualno mogle nastati po hrvatsku reprezentaciju, a i po ugled Hrvatske kao tako? Vidite, to je... Ili trebalo strožu kaznu? Ajmo tako. Uvijek kad se nešto dogodi se, naravno, govori o strožim kaznama. Mi smo, ovaj zakon je donesen, to je zakon o sprječavanju nereda na sportskim natjecanjima, ali siguran sam da, jer mi imamo posebne linije rada u svim dijelovima ravnateljstva policije koje, neću reći na dnevnoj bazi, ali sistematski prate učinak pojedinih i propisa, pogotovo vezano i za sudsku praksu. Što se tiče tih dijela vezanih za navijače, ja sam tražio od uprave kriminalističke policije jednu analizu da vidimo što je zapravo praksa. Mi znamo što je policija prijavila, ali je li bilo tu i niskih, možda i preniskih kazni, je li se time možda postiglo to da nije poslana ona najvažnija poruka iz takvih postupaka o generalnoj prevenciji kojom ćete zapravo na neki način obeshrabriti počinitelje da čine takva djela. Dakle, to je